Pa mi kontinuirano od prvoga potresa, drugoga potresa sudjelujemo u pomoći građanima grada Zagreba. Mislim da nema lokacije u gradu Zagrebu koje nismo prošli pješke, odnosno po krovovima sa vatrogasnim vozilima ili sa dronovima koje koristimo zaista svakodnevno. Sad nakon zime je odlučeno malo da se pogleda još stanje na krovovima nakon ili ovih padalina i zime. Koristit ćemo tri drona, svi su praćeni sa našim kolegama koji su by the way inženjeri građevine, pa je dobro da imamo jednog inženjera građevine sa pilotom. Oni su također naši kolege profesionalni vatrogasci, tako da znaju točno koje vozilo bi trebalo doći na lokaciju, da probamo vidjeti ako ima nekih većih ugroza, većih komada po krovovima, po žljebovima koji bi mogli uzlijediti naše sugrađane. Nakon Ilice koju smo odrađivali u suradnji sa ZET-om jer je bio zatvorena tramvajska pruga pa nije bilo struje pa nam je lakše raditi. Ovaj puta smo se skoncentrirali na područje pješačke zone grada Zagreba, dolazi toplije vrijeme, sve više ljudi će biti, da još jednom provjerimo lokacije, kako je stanje po krovovima, da probamo pomoći dok ne počne ta konstrukcijska obnova.